E, ajmo sad vidjeti malo još, već se otprilike nešto zna, još se ne zna tko bi sve mogao biti kandidat u ovoj utrci za hrvatskog predsjednika. Onako malo analitički pogledajte te ljude, koga ćete sve imati za protivnike. Mislim da vam je Vesna, to je neka vijest koju sam jutros na internetu vidio, sad je li nije li ona ili Čačić. Što kazati o njima i očekujete li pobjedu? Rekla da ona ide, da je imala tiskovnu konferenciju, da, da je objavila. Da, da, mislim da je to Indeks prenio. Da, ovaj, gledajte, znači imate jednog profesora Josipovića koji je ovaj koji je znači kandidat SDP-a, s time da je on jasno izjavio da je demokracija počela ili tako nešto izjavio od kad je Mesić otpustio ovaj degradirao i otpustio hrvatske generale, osoba koja se zalaže da bezrezervno moramo ovaj surađivati sa Haškim sudom, odnosno sa Haškim tužiteljstvom u praksi. Znači to je nešto što je potpuno u suprotnosti sa realnim stvarima i sa ovaj sa hrvatskim nacionalnim interesima. Što se tiče Vesne Pusić, ona je samo to ovaj radikalna ta jedna opcija ovoga toga ekstremna lijeva opcija. Tako da sa tezom ona javno zastupala tezu u Hrvatskom saboru da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu i tako dalje. Tako da su to ljudi koji u ovom smislu neće ili ne mogu voditi računa o hrvatskim nacionalnim interesima, nego će biti uvijek na tragu onoga što pojedine sile ili moćnici traže da se... provodi česlogansku politiku. Da, takvu politiku. Da. Što se tiče Hebranga, lijepe riječi su si razmijenili oni i profesor Josipović. Nisam slušao, pa ne mogu da, to... Ovaj, rekli su si da se respektiraju. Da. Dobro, oni to je vjerojatno... ispitivanje protivnika. Ispitivanje protivnika. Gospodin Hebrang, jasna stvar da je jedna osoba koja ima i nacionalnog ovoga osjećaja. I zaslužan je dao svoj doprinos u stvaranju Hrvatske države, ali isto tako njegov je problem u tome što je on stranački kandidat, a provodio jednu službenu politiku sa kojom se niti članstvo HDZ-a nije moglo suglasiti, tako da da je konačno i kao predsjednik kluba HDZ-a u ovome u Hrvatskom saboru je radio takve poteze koji idu ne idu na korist hrvatskom narodu, pa je čak izjavio da između kad se donosi onaj takozvani antidiskriminacijski zakon koje nije čak ni evropski standard ili nego je, pa je izjavio između crkve i Europe mi biramo Europu. Tako da u tom smislu je pitanje njegove vjerodostojnosti u zastupanju tih interesa. Kako će vama biti kao neovisnom kandidatu bez te stranačke infrastrukture koja zna u nekim momentima biti gledajte, dobra? Infrastruktura je važna, ali ja mislim ovo, upravo zato što je danas javnost razočarana i sa politikom. Manje više kad pitate što ljudi misle o političarima, to su negativne ocjene. A nažalost smo na svojim leđima preživjeli svakakva zla od strane političara. Znam, ali neodgovornih. Ali to je upravo ono što želim reći. Politika ako ne služi idealima, onda otvara prostor korupciji, otvara prostor svemu i svačemu, čemu iz dana u dan svjedočimo. Ova politika koju sam rekao u Saboru, gdje praktički nemamo oporbe, jer i vladajuća koalicija i oporba tvrde jedno te isto, nema alternative, zapravo je dovela do toga da ljudi više tim velikim strankama ili parlamentarnim strankama ne vjeruju. Ne vjeruju onoj mjeri kao što je bilo 90-ih godina. Prema tome, stranački kandidati i HDZ-a i SDP-a imat će problema čak i kod svojeg tradicionalnog biračkog stranačkog biračkog tijela,
Zato vjerujem da će ovaj jedan prostor se otvoriti kod neovisnih kandidata. Za neovisne kandidate, jer su to i lokalni izbori sada u dobrim dijelom pokazali. Dobro, i evo recimo ovih neovisnih igrača bi moglo biti još, pa sam vam spomenuo Denisa Latina zato što je medijski najeksponiraniji, je li to njegov ovako izlet sajma taštine ili stoji netko iza njega ozbiljan, i koga biste još mogli očekivati kao vrijednog suparnika u toj borbi? Pa gledajte, ovo, znači, što se tiče Latina, očigledno iza njega mogu stajati oni koji ga i drže na, na tome da takve stvari zagovara, takve falsificirane istine iznosi o Domovinskom ratu i o onima koji su stvarali Hrvatsku državu. Prema tome sad, da li će on stvarno ići ili neće, to... Mislim da je potvrđeno da hoće. Da, onda dobro, mislim, nek se se zabavlja. Još pitanje, znači... Koga biste još mogli vidjeti kao protokandidata? Će li se vratiti Ivo Sanader? Pa? Ne, sad, znači ako je HDZ potvrdio ovoga... Kao neovis... sumnjam, jel Sanader, ako je možda bile su kalkulacije da je on htio da se on povuče pa da onda izađe kao vrati kao spasitelj, međutim očigledno se pokazalo da je njegova pozicija bila prazna fraza, a ne nešto što je čvrsto, tako da on iako se vrati bilo kao da ponište Hebrangovu kandidaturu, bit će to sa puno manje šansi nego da je ostao na toj poziciji, tako da ne vjerujem. Spominje se Nadan Vidošević, ali kao neovisni. Da će izaći iz HDZ, odnosno da će ga ovi isključiti, pa da će, a on očekuje Mesićevu potporu, a Mesić je, ako ga to veseli, neka ide, a Mesićeva potpora bi, ne znam, išla Pusićki, ja ne vjerujem gdje drugo. Da, Pusićki, da, jer je on došao iz HNS-a. Tako je. Profesore Tuđman, hvala vam na ovom razgovoru. Mi očekujemo još kroz ovo vrijeme susreta sa vama. Vi ćete vjerojatno dio svoje kampanje odraditi i među Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I s ponosom doću sve gradove koje sam popravljao, u koje Mesić nije. Molim, bit će mi jako drago i evo, vrlo rado ću se odazvati svaki put kada se pozovete. Hvala vam najljepše na svijetu. Hvala vama. Molim. Poštovani slušatelji, ovdje zaključujemo što se tiče tematskog dijela vezanog za nadolazeće predsjedničke izbore u Republici Hrvatskoj. Moj vaš gost bio je neovisni kandidat za utrku za poziciju predsjednika Republike Hrvatske, profesor Miroslav Tuđman, sin prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana.